super zabava i sigurno okruženje. EU Kids televizija samo za djecu. Pronađite svoje omiljene junake i zavirite u svijet crtića. Zabavite se uz najpopularnije dječje sadržaje. Mašu i medvjeda, patrolne šabe, malo kraljevstvo, Bena i Holly. TV do 7 dana unazad na dječjim kanalima i video klubić na svim uređajima. Hej klinci, a tu su i daljinci. Kreirajte Kids profil i što prije se prijavite na Moj Telemah za svoj besplatni primjerak EU Kids daljinca. Telemah.